Dragi gledalci, srdačno vas pozdravljam iz crkve Blažene djevice Marije iz Karaševa. Danas ćemo se pozabaviti sa temom uloge Svete crkve u sačuvanju našeg vjerskog, ali i nacionalnog identiteta. Naša se crkva u Hrvata spominje već na početku samoga kršćanstva, kada je Sveti Pavao sa svojim učenicima došao u Ilirik, rimsku provinciju, i tamo su ga prijatelji, poput Krešćenta koji je pobjegao u Galaciju, poput Tita koji je pobjegao u Dalmaciju, ostavili. Neki od njih su pobjegli u Solun. Sve je to za nas Hrvate radosna vijest, jer se naša mjesta spominju u Svetom pismu, u dijelima apostolskim, a to je rijetko za bilo koji narod. Ne znamo šta se događalo sa tim vjerskim zajednicama koje je osnovao Sveti Pavao, ali kasnije čujemo da su postali heretici, bogumili ili patareni. Takozvana crkva koja je bila Čirilometodska nije htjela primiti reformu od Rima. Od tada pa dalje je bilo vrlo lako proglasiti tu crkvu svakojakvom i proganjati. Prvi progoni su bili oko 1233. godine, a trajali su sve do 1480. kada se je crkva potopila, jedna strana sa katoličkom, druga sa pravoslavnom crkvom. Evo, to bi bio prvi val bijega naših iz Bosne i Hrvatske i dolaska njihovog ovamo i na sve druge strane. Franjevci su također jedna vrlo važna ustanova koja je opskrbljivala naš vjerski identitet, ali i nacionalni. Franjevci su se uvijek bavili ne samo vjerom, nego su narodu pomagali da on opstane u socijalnom životu, da on opstane u svom pravnom životu i u svom kulturnom životu. Evo, čujemo za Franjevce koliko su pomagali narod da sačuva svoj jezik. Već u bogosloviji su Franjevci učili se pravilno govoriti, a kad su izlazili na župe, to su učili i narod. Znamo, kako naš narod kaže, da nam je Sveta crkva sačuvala jezik i kulturu, a da nam je Blažena djevica Marija sačuvala naše korijenje. Puno Franjevaca pisale su svoje propovjedi, svoje povijesne propovjedi. Puno njih su ih i objavili, objelodanili u pismo, a puno njih ne. Međutim, sačuvala su se puno rukopisa. Evo, Franjevci su imali svojih propovjednika, ali su i sami pisali. Dakle, nama ostaje veliko blago rukopisa iz svakojakvih doba, u svakojakvim dijalektima. Što se povijesti tiče, naši su Franjevci uvijek voljeli povijest. Puno njih je stradalo zbog povijesti, mada su sa Turcima bili vrlo dobri. Franjevci su pokušali pravilno opisati jad, pravilno opisati poteškoće svog naroda. Zato su puno njih odvedeni u Carigrad i tamo kažnjeni. Također se je crkva brinula i o našim pjesmicama, o našem narodnom govoru. Puno biskupa je pisala pastoralno pismo u župe i molila svećenike neka kupe sve ono što je staro, što je stara pjesmica, stara pjesma. Zato mi danas, kad god se skupimo, a pogotovo u prošlosti, znamo svoje pjesme i svoje pjesmice i ponosimo se time. Također je crkva imala veliku ulogu u arhitekturi. Ne samo kod nas, nego pogotovo u Hrvatskoj, u Dalmaciji, u Bosni. Vidi se da smo jedna od prvih kršćanskih crkava, jer su nam crkve identične sa talijanskim.
Puno je Franjevaca opet stradalo od Turaka, jer su htjeli da im pokoja crkva ima visok toranj, da bude lijep. Neke su čak i ubili. Sa teškim vremenima je bilo teško baratati, ali je siromašna crkva uvijek znala ostati ljubljena. Tako od Turaka, tako i od naših ljudi. Godine 1431. su Franjevci iz Bosne došli i u Transilvaniju, u Rumunjsku. Brinuli se o vjerskom životu naroda koji su tu živjeli. Posebno spominju Rusine. I brinuli se, naravno, i o svojima, koji su bili katolici i koji su govorili njihov jezik. Ti su Franjevci bili vrlo obljubljeni. Jedan je od njih postao čak i generalni vikar Herdeljske biskupije. Toliko se je njihov rad proširio da su kasnije postali i samostalna provincija. Raskinuli su svaku vezu sa Bosnom, ostali tu i tako doprinijeli da se vjerski život ovdje iznova sagradi. Što se nas Hrvata u Banatu tiče, Franjevci su za nas bili najbliži kad su bili u Radni. Radna je bilo mjesto gdje su živjeli naši šokci, ali i naši fratri, svećenici Franjevci. Jedan je Franjevac iz Italije poklonio u starosti sliku Majke Božje iz Radne svećenicima koji su radili tu. Granica je bila velika rijeka Mureš, s one strane su bili Turci. I kad su Turci iz Lipove prodrli u Radnu, zapalili su crkvu, a ostala je netaknuta Gospina slika. Čudotvorna slika koju mi Hrvati toliko volimo, ali malo nas zna da posebno ta ljubav odatle dolazi što su tamo bili naši Hrvati kao vjernici i naši Franjevci kao svećenici. Tokom dugih godina su nas Sveta crkva u Hrvata podržavali ovdje sa knjigama, sa svojim učiteljima, profesorima, da bi ostali Hrvati, da bi sačuvali ono što je naše. I mi tu ljubav uzvraćamo u svakoj svetoj misiji u kojoj govorimo hrvatski, u svakom sastanku koji je svečani sastanak, u svakom primanju gostiju koje nam dolaze. Evo, u Karaševu se je svetište Majke Božje Lurdske obnovilo isto zahvaljujući Hrvatima. Ja mislim da je to Božji znak i znak ljubavi među ljudima, da je ta veza tako počinje i tako dan danas traje. Što se tiče školstva kod nas, mada nemamo vremena razgovarati o svome i svemu, Miho Vilovinić, isto Hrvat, Isusovac, osnovao je prve škole u Karaševu, male ovčarčiće ili čobančiće, kako mi kažemo, prikupio sa svakojakvih brijegova od ovaca i doveo u školu. Škole na koje se mi dan danas vrlo ponosimo, koje su vrlo dobre škole i pružaju svakome priliku da ostane Hrvat, da ostane dobar katolik.